Što bi mogli raditi sad? Svirat gitaru ili ići na košarku ili gledat film ili snimiti novi ispod korica. Dobar dan svima, gledate ispod korica. Ispod mene su knjige koje sam pročitao u ožujku ove godine. I to su ove knjige, idemo redom. Prva je jedna Propojed na Stepinčevo. Imam zapravo dvije knjižice Propojedi na Stepinčevo. Ovo je prva, Monsignora Jure Abatelje u Krašiću. I on je ovak, vidite da je stručan i dosta je jak u svojim mislima. Onako neustrašiv, tako da jedna lijepa propojed i zanimljivo je da se te knjižice dijele besplatno u muzeju Blaženog Alojzija Stepinca kod Zagrebačke katedrale. Pa iskoristite priliku, posjetite muzej i uzmite se knjižicu ako ih još ima. Sljedeća knjiga isto jako malena, mali časoslov i planiram i sam nešto tako urediti za posjetitelje. To je svak poticanje misli, molitve sa lijepim ilustracijama, malo dijelo ali vrlo dojmljivo. Isto na popustu u kršćanskoj sadašnjosti, pa i to preporučam. Lijepa knjižica. Možda je došla 10 kuna, tak nešto. Sad ovo je jedna mala knjižica sa molitvama majke Terezije. Isto je izo kršćanska sadašnjost. Molitve, misli i tako neke pjesmice. Zgodno za poklon. 12 kuna, to je, nije tako skupo. Nije sad nešto posebno vrijedno, ali je lijepo za opustiti se malo, za promisliti. I evo sad te druge propovjedi na Stepinčevo, naše kardinala Josipa Bozanića, isto vrlo dobra propovjed i vidim da je tu već to 29. knjižica njegovih propovjedi koje sam ja pokušao sve sakupiti, možda ih ima 25, 2, 3, 4 nemam, koje više ni ne postoje u tisku. Ovo smo dobili kao poklon za imendan. Isto nam osvjetljava lik Stepinca kao blagoslov za našu domovinu. To se može pročitati na internetu, pa nije potrebno baš kupovati knjigu. A ne znam jer se i može kupiti. Dobro, sljedeća knjiga je knjiga misli o ljubavi kroz razne teme. I to je zapravo unutra milijun misli. Malo je to, premda je tema ljubav, suhoparno začitati, naporno, zato što nema jedan slijed radnje, misli, nego samo nabacane tvrdnje, misli jedna za drugom, istina povezane tematski, ali nemate tog blagog razvijanja nekog tijeka misli. No, knjiga lijepo pokazuje da o svim temama ljubav progovara i tiče se svega i ništa bez ljubavi nema svoj smisao i značenje. I ni žrtve, ni dobra djela, ni vjera, ni molitva, ni patnje. A sve to, ako se radi s ljubavlju, postaje jako vrijedno. U tom smislu knjiga vrlo snažna promiče tu, nosi tu jednu veliku poruku. Ali, evo, nije dobro da čita to odjednom. Možda tako da čovjek uzme svaki dan jedno, dvije misli, a ne da pročita sve odjednom kao ja, onda mu je malo to teže. Dobro, sljedeća je jedna dječja knjiga s pošte po romanu Mate Lovraka i već sam se susreo sa sličnim izdanjem, to je bila ona knjiga Družba Pere Kržice, da. A ovo je sad Vlak u snijegu i prisjetio sam se malo radnje, lijepo ilustrirano, zgodna knjiga, mislim da vrijedi to. To se s užitkom čitali, evo, to je za djecu osnovne škole. Sljedeća je knjiga Konfesio, ispovijest, odnosno životopis, osobna biografija Svetog Patrika. To isto je tekstom, nije preopširno, ali je jako lijepo uređeno. Posebno ova slova naprijed latinska, svako slovo, svaka stranica ima posebnu originalnu ilustraciju. Zato je to jedno, rekao bih, luksuzno izdanje. I sa tekstom na latinskom, i sa tekstom na hrvatskom jeziku. Istina, malo je skupo, 100 kuna, pa ne znam baš ili bi preporučio kupiti ono za onog tko voli Svetog Patrika. A inače je ipak tu ispovijest vrijedno pročitati, jer unutra vidimo, malo se objašnjava, koristi Sveto pismo, vidi se da taj Sveti Patrik je
osjećao tu svoju neku neukost, ali se odvažio napisati jednu kao poslanicu svoju biografiju koja je više jedna poticajna propovijed o tome kako je Bog kroz njega djelovao. Mislim, jako lijepo. Slijede tri knjige koje sam pročitao na preporuku jednog tu komentatora, gledatelja videa, i to su knjige koje su mi se jako svidjele. Prva je Ivo Andrić, Prokleta avlija. Posudio sam knjigu i mislio sam da je to neka velika knjiga, jer ovdje ima 400, 300, nema, ima 200 stranica, ali sam roman ih ima 90-ak. Tako da, ne znam da se to i zove roman ili nekakva priča, esej, novela. Uglavnom, roman je jako dobar, no mučilo me malo što ta radnja nekak mi se ne zaokruži. Onako baci čovjeka u događaj koji se nadovezuje na drugi događaj, koji se nadovezuje na treći događaj. I tako unutra slušamo priče koje se isprepliću, koje su povezane, ali nema nekog konačnog kraja. I onda tek u ovom drugom dijelu knjige kad se to opisuje, vidio sam koliko je autor pažljivo strukturirao, pisao to dijelo i onda tek sa tim tumačenjem čovjek otkrije veću vrijednost samog romana. Mislim, štivo je bilo jako zanimljivo, ali ne znam, nekako sad ja kritiziram Ivu Andrića, ne mogu ga kritizirati, stvarno je jako kvalitetan roman, no što ćemo reći, nije mi se baš sve posložilo unutra kako sam očekivao. Ovo je jedna isto mala novela od tak 70-ak stranica sa širokim slovima, brzo sam to pročitao, ali ostavilo na mene jako velik dojam. Govori o čovjeku koji je nakon nesretnih zaruka otišao u monahe i tako se cijeli život borio sa svojim strastima, sa svojom ohološću, svojim grijesima. U principu je bio svet čovjek cijeli život, ali tu autor ulazi stvarno u taj jedan dublji pojam vjere, kršćanstva. I slab sam inače na te ruske pisce i Tolstoja i Dostojevskog, čitao sam i Uskrsnuće njegovo i vidio sam i to su ono dijela koja ostaju duboko urezana u srce čitatelja i stvarno imaju snagu promijeniti ono misao, pojam o svijetu. Tako da je jedan jako vrijedan roman, odnosno priča. Ali ova treća knjiga, isto pročitana na preporuku, je bilo odlično štivo. Stvarno sam uživao u svakoj stranici. To je dosta opširno, trebalo mi je sigurno 6 sati, ali sam pročitao gotovo u jednom komadu. Znači jednu večer i drugi dan, cijeli dan, dok nisam došao do kraja, jer govori o puno tema. Važnim sa temama možda kad je aktualna tema pobačaja, kad počinje život. Tu imamo neke majke koje ubijaju svoju tek rođenu djecu i onda zašto i kako, pa onda imamo tu temu zemlje, zato se zove Blagoslov zemlje i puno značenje naslova romana se otkriva tek na kraju kad vidimo smisao tog te sve priče. Tu se govori puno o obitelji, o poslu, o mnogim stvarima i jedno dijelo koje mislim da se isplati uložiti trud da ga se pročita, tko ima vremena, jer to nije ono nešto kao ovi naši moderni blockbusteri, ali ima unutra i puno puta sam se i nasmijao, taj glavni lik Izak i njegova žena tako su dragi i posebni, njihov način razgovora je nešto onak. I to je preveo Antun Branko Šimić, a Dragutin Tadijanović napisao Pogovor. Znači to je jedno dijelo koje povezuje i naše slavne pisce i oni su se dobro su uredili tu knjigu. Tako da, evo, ovo bih tko voli čitati knjige preporučio. Slijede križni putevi koje sam pročitao kako je ožujak, uvijek pokušavam naći neke nove križne puteve u knjižarama. Pa sad sam imao priliku doći do Migrantskog puta križa, koji zapravo govori o tim raznim postavama i mukama koje migranti doživljavaju. Paralelno je pisao na engleskom i španjolskom, pa sam pročitao neke postave na španskom, neke na engleskom, neke obostrano. I jedan dojmljiv križni put. Svi su mi ovi bili dojmljivi, ovim mojim rukama, mali križni put, malog formata, ali je lijepo ilustriran. Vidimo svaka posta kroz ruke neke,
I onda ima ruke oprosta, ruke hrabrosti, ruke suosjećanja i tako jedan zanimljiv originalan pogled na križni put. I ovo je originalan pogled zato što imamo jedan ženski križni put u kojem imamo biblijske žene, imamo jednu sliku moderne žene, imamo svjedočanstvo neke žene. Tako da tu je možda malo teže se skoncentrirati na Isusov križni put jer ga se spominje samo u naslovu i u molitvi, ali vidimo kako se taj križni put odražava u životu nekih žena, i onih biblijskih, i onih iz povijesti, i onih naših suvremenih. Su putnica. Mi smo muškarci, oni su žene, a svi smo tu zajedno, ali evo, bilo mi je to zanimljivo čitati. Sa se dva križna puta koja su ovako meditativna i tako se zove. Unutarnje ozdravljenje kroz meditacije križnog puta. Jer mi se svidio, ali ima, to je jedan križni put koji se može lijepo iskoristiti. Ima više tih odlomaka za, evo, meditaciju, za razmatranje, za molitvu. I vrijedan križni put. Mislim da to nije novo, da to je iz 2010. ali tek sam ove godine na njega naišao. I ovaj zgodan križni put koji se čita u župi, pa su izdali to knjigu tamo u Vukomercu. Isto se isplati potražiti nešto novo, jedan novi pogled na te postaje. Imamo još jedan križni put iz Osora. Tamo su, kad je bio naš kardinal Josip Bozanić, upravitelj, župnik, biskup, ne znam točno, zauzeli su se da se postave nove postaje križnog puta, tako da format i stil slikanja bude isti, ali svaku postaju je uzeo drugi autor. I u prvom dijelu knjige se te postaje opisuju stilski, umjetnički, a onda i u teološkom značenju, a u drugom dijelu imamo i molitveni križni put. Isto je jedna zgodna knjiga koja je sad na popustu u kršćanskoj sadašnjosti u ovoj korizmi. I za kraj još dvije biblijske knjige. Njih sam stavio posebno, to su to kao male Biblije, Biblije za djecu. Ova je lijepo ilustrirana, već sam imao istu takvu biblijske priče, Stari zavjet, a sad ovdje imamo Novi zavjet. I baš sam neki način oduševljen s ovim dijelom, zato što je i tekst jako lijep, jasan, zanimljiv, a na kraju svake priče se donose zadaci za djecu kako bi bolje upamtili, proučili te događaje. Mislim, a posebno mi se sviđa što je sve to lijepo povezano u jednu cjelinu. Sve te priče imaju svoju posebnost, a i jedna se na drugu nadovezuje. I ovoj knjizi Biblije, koja je pak samo Stari zavjet i malo nekak kao piše kraj, ali završi bez ikakvog kraja, tako da čini mi se kao da nedostaje pola knjige. No ovaj prvi dio isto se nadovezuje jedan na drugi, svidio mi se. Nisam baš previše fasciniran ovim ilustracijama, no svidjelo mi se to što isto ima jednu temu i vidi se da je to jedna povijest, da je to u principu jedna priča koja se onda razvija i prenosi kroz povijest na razne likove, svjedoči o Božjoj pravednosti i milosrđu nasuprot ljudskom grijehu i kako Bog se onda bori s ljudskim grijehom, nastoji ga nekako izmiriti i svladati. Mislim da je to to. Još sam nešto zaboravio. Naime, planirao sam od ovog broja, od ovog videa, svaki mjesec odabrati jednu knjigu kao knjigu mjeseca. I ovaj mjesec sam se odlučio upravo za ovog oca Sergija. Zato što je to knjiga koju svatko može pročitati onako u sat vremena, a koja je jako snažna i govori vrlo realno o vjeri. Imamo tu tog oca Sergija koji ima jako buran, ali dojmljiv život i otišao tako, povukao se u pustinju, služio Bogu, a zapravo je nekako otkrio da je zapravo to radio za sebe, za svoju neku unutarnju zadovoljštinu. A onda je na kraju otkrio, mislim sad ne znam je pametno otkrivat radnju do kraja, ali uglavnom govori o tome kako služiti Bogu, kako služiti ljudima i govori o njegovim kušnjama. Mislim, unutra tih scena kada mu dođe žena koja ga želi zazvat da spava s njom, a on ono bori se protiv tih napasti i ima tih
puno zanimljivih scena, tako da mala knjiga o kojoj se može puno pričati i preporučam svima da je potraže. Evo, preporučio sam i ovu knjigu, mislim da sad mogu zaključiti video. Skupljam i dalje vaše preporuke. Ako imate neku dobru knjigu koju ste pročitali, stavite u komentar ispod videa i ja ću je potražiti. Hvala što ste bili sa mnom ovih 10-15 minuta i pozdrav svima.